Također pozdravimo toplim pljeskom i potpredsjednika Hrvatske brojne arhivske materijale, slike, tekstove, čitatelje iz zatvora. 32 godine, 32 Božića, 32 ljeta, crkva nije primijetila. To zadnje mi nije rekao. Dota do časti, do poštenja, do slobode, tad se kompromis nije radio. Činjenica, i sad ću pokušat kao mlada ovdje, što autor kroz cijelo djelo pokazuje i dokazuje. Knjiga je različita od druge tematike koja se mogla čitati. Bio je deprimiran, ali ne više nego. Zdravimo predsjednicu Republike Hrvatske, gospođu Kolindu Grabar-Kitarović. Čovjek koji je 32 godine proveo zatvor, nije mogao živjeti duže od 5 godina. Ono što je Zvonka Brušića zapravo odbilo od svih nas je činjenica da živimo u društvu koje nema sustav vrijednosti, da živimo u društvu koje je materializam koja sve moralne vrednote, da živimo u društvu koje ne pamti, pa tako niko ne pamti da je Zvonka Brušića čovjek koji je bio u zatvoru kao nikad nitko u hrvatskoj povijesti, upravo u te Hrvatske. Za uzvrat nije dobio ne samo priznanje, ne samo afirmaciju, nego ispravak svih onih nepravdi. Tako da je najveći broj hrvatskih novinara napisao da je Zvonko Brušić bio terorist. Njima u spomen ide ova knjiga i hrvatskim novinarima je poklonjena korica ove knjige. Jedna korica ove knjige piše izjava suca koji ga osudio 1977. godine. Sudac je rekao, Zvonko Brušić je prekršio američki zakon i zato će odgovarati, ali imam potrebu reći da Zvonko Brušić za mene i ovaj sud nije terorist. Vidite, tu izjavu koju je sudac izgovorio, hrvatski mediji 30 godina kasnije nikad nisu. To je tragedija i to je odgovor na vaše pitanje koje je bilo.